Dobro večer, poštovane gledateljice, dobro večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u mrežu politike, vaš omiljeni politički talk show. Znam da ste znatiželjni tko mi je večeras u emisiji, tko sjedi preko puta mene. Evo, 3, 2, 1, Arsen Bauk, saborski zastupnik SDP-a. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav vama, pozdrav gledateljima. Izravno sa sjednice Sabora. Je. Evo, dakle, doći ćemo do tih današnjih tema. Ajmo ono što je najaktualnije, što trese politički prostor u Hrvatske od jutra. USKOK je podigao optužnicu protiv četvero bivših članova vlade, trojice ministara Horvata, Aladrovića i Tolušića, te potpredsjednika Miloševića, zbog navodnih nezakonitosti s dodjelom potpora. Vjerujete li da će doći do osuđujućih presuda? U ovoj fazi to, po mom mišljenju, meni čak ne bi bilo pametno ni govoriti. Naime, član sam Državnog sudbenog vijeća, tako da bi se moglo protumačiti kao utjecaj na suce. Od nekoga ko odlučuje o imenovanjima, unapređenjima i tako dalje. Dakle, činjenica je da je ta priča postala aktualna negdje krajem veljače ove godine, kada je u ono subotnje jutro uhićen ministar Horvat i kada je u stvari javno saznala da USKOK provode istragu protiv još nekoliko članova vlade i nekoliko bivših članova vlade i nekoliko ovoga aktualnih članova vlade i niže pozicioniranih dužnosnika. Ono što se danas može vidjeti u medijima u optužnicama je već ono što u javnosti bilo. Prema tome, tužitelji su ocijenili da imaju dovoljno dokaza da mogu podnijeti optužnicu. Sad će vidjeti optuženi za što ih se tereti, imaju svoje branitelje i imat ćemo suđenje i pratit ćemo to. Evo, rekli ste da ste na neki način involvirani u te procese. Nisam, ali naravno, da. Obzirom na to da kada bih rekao da nešto očekujem u tom smislu, očekujem da se utvrde dokazi i da se po zakonu donese presuda. A to što bi ja, što mislim o tome što je, što su tužitelji napisali, to je sad druga stvar. Da, a što mislite? Pa rekao sam, ne. Nećete reći. Morao bi se onda izjašnjavati. A jesu li ta nova uhićenja dokaz da se politika počela odvajati, dakle, od pravosuđa, DORH-a, USKOK-a? Samo je jedno uhićenje i to ne ova nova, ovo novo. Dakle, samo je uhićenje danas jednog bivšeg saborskog zastupnika zbog određenih stvari koje je radio kao načelnik općine. Jasno. Dakle, hoću reći procesi koji se pokreću. Nisu uhićenja sad tek počela. Dakle, ja se sjećam još tamo 2008. 2009. godine je krenulo sa uhićenjima dužnosnika. Je li to bilo početak čišćenja? Kako bi to nazvali? Ne znam, ne pada mi na pamet da sad karakteriziram to što se tada dogodilo. Međutim, u procesu pristupanja Evropskoj uniji mjerilo koje se ticalo pravosuđa, neovisnosti pravosuđa, funkcioniranja pravosuđa je bilo jedno od važnijih, jedno od zadnjih koji smo zatvorili. Sjećam se da u vrijeme kad sam obnašao dužnost ministra, baš iz mog resora bile su dvije ili tri stvari koje je trebalo završiti. Jedna je novi zakon o pravu na pristup informacijama kao jedan veliki i dobar alat za povećanje transparentnosti rada javne uprave. Povećanje transparentnosti rada javne uprave naravno onda ima kao preventivnu mjeru da oni koji rade znaju da sve što rade će biti vidljivo. I sada je situacija takva da imamo zakon koji još treba malo i popraviti i vjerujem da on funkcionira više manje. Dakle, mnoge od ovih stvari su javnosti postale dostupne temeljem tog zakona. Drugo je bilo povjerenstvo za sukob interesa. Trebalo je izabrati povjerenstvo za sukob interesa. To je tada napravljeno. Predsjednica je bila gospođa Orešković. Nakon toga je izabran još jedan saziv povjerenstva i sad je u tijeku javni poziv za treći saziv povjerenstva. U tom zakonu je ponovo za vrijeme HDZ-ove, za vrijeme ove vlade su neke mehanizmi rada povjerenstva malo otupljeni. Otupljena mu je oštrica rada. Prema tome, vjerujem da je to nastavak procesa koji je započeo procesom pristupanja u Evropskoj uniji. Govorimo o tom, na neki način, smanjenju utjecaja politike prema pravosuđu. Ovako. Dakle, moram sad, imam prekliste 50 minuta. Ali ne za ovo pitanje, imamo još jedno 50 pitanja. Dobro, ali dakle, što se tiče utjecaja politike, odnosno vlasti ili utjecaja političkih stranaka,
Ono je u jednom dijelu ograničeno propisima koji se tiču imenovanjem i razrješenjem sudaca i državnih odvjetnika. Dakle, Državno odvjetničko vijeće i Državno sudbeno vijeće imaju po dva člana za koje se može reći da su aktivni političari i još dvoje koji su profesori. Uh-huh. Od to dvoje političara, jedan iz oporbe, jedan je iz vladajuće većine. Kad se promijeni vlast, ostaju u stvari isti, jer oni koji su bili u vlasti su sad oporba i tad oporba je obrnuto. Prema tome, već sada taj sustav, osim samog imenovanja glavnog državnog odvjetnika i predsjednika Vrhovnog suda koje se provodi u Saboru, jedno na prijedlog vlade, drugo na prijedlog predsjednika države, veći dio imenovanja u tom smislu je odvojen od politike. Jesu li oni koji su već prije imenovani na nekom, kako se to kaže, linku s politikom, o tom potom. Ali mislim da je u ovome dijelu to odvojeno do te mjere da je čak se moguće reći da je to sustav koji je zatvoren i koji možda bi trebalo više samokontrole ili više samokritike uvesti u tom dijelu. Ali to bi sad zahtijevalo 50 minuta. Dobro, ali kad govorimo o istražnim radnjama, tu vjerujete da nema utjecaja? Ono što meni osobno nije drago je kada se mimo zakona u medijima određene stvari nađu koje bi trebale biti nejavne ili tajne. Dakle, tu se vidi da iz sustava nešto curi. S druge strane, također, dva detalja koja su se dogodila u radu državnog odvjetništva, u kojoj je bila uključena glavna državna odvjetnica, stavile su određenu sjenu na to je li državno odvjetništvo potpuno neovisno od izvršne vlasti, ne od politike, od vlade. Dakle, nema sad tu da netko iz opozicije može sudjelovati, sugerirati nešto, ali ovi iz vlade, i to je predsjednik vlade javno rekao, ima običaj tu i tamo nazvati glavnu državnu odvjetnicu, što mu nije trebalo, ali kad je već to napravio, nek ne ponavlja. Dakle, dva su slučaja. Jedan je taj sa pozivanjem glavne državne odvjetnice i njene reakcije da je to ne smeta, ali da ovi drugi utječu na nju, ne znam kako. Dakle, ako tužitelj nije spreman, ako ga u njegovom radu i procjenama ometa stav medija, stav javnosti i stav političara, onda je bolje da promijeni posao, to je jedno. A drugo se ticalo slučaja bivše ministrice gospođe Žalac. Ostalo još uvijek nejasno jesu li temeljem istih dokaza, temeljem iste materije, temeljem istih materijalnih dokaza dva različita tužiteljstva, jedno europsko, a drugo je USKOK, zaključili dvije različite stvari. To su recimo dva detalja koja bacaju na neki način, uvijek ostaje to zrnce sumnje da postoji određeni utjecaj i mislim da bi o tome trebali voditi isto računa. Trebaju li saborski zastupnici nakon podizanja optužnice ostati bez, dakle, ne, zastupničkog mjesta? U ovom slučaju, evo, Boris Milošević, ali nije on jedini primjer, ima tu iz oporbe. Ne. Nisam. Zašto ne? Dakle, nisam zato da predstavničko tijelo, dakle parlament, kadroviraju državno odvjetništvo kao jedna strana u postupku. Oni koji su dobili optužnice, oni više ne obavljaju funkciju u izvršnoj vlasti. Ali poštujući ustavnu odredbu da nitko nije, da se niko ne može smatrati krivim dok se pravomoćno sudskom presudom ne dokaže da je kriv ili da nije, imaju pravo biti u parlamentu i narod ima pravo za njih glasati. I ako narod izabere, ponovo ima ponovo pravo biti u parlamentu. Dakle, ja sam čak i protiv toga bio da se zabrani kandidiranje osuđenima. Ako narod želi kriminalce i želi birat kriminalce, neka ih bira. On će snositi posljedice na kraju. Nažalost, tako je. Imamo slučaj, najočitiji primjer, dakle, i nakon podizanja optužnice i pritvaranja i puštanja u javnost USKOK-ovih snimki, mjera ovoga prisluškivanja koje su bile, bivši gradonačelnik Zagreba dobio još jedne izbore. Iako je sve bilo jasno o načinu funkcioniranja i tako dalje. Imate još dosta primjera. Ali ovo je u ostalom, i evo, međimurski župan je nakon što je bio priveden, ponovno izabran, priznao djelo i ponovno izabran. Dao ostavku, raspisali se izbori, izabran je, i to sa većim brojem postotkom glasova nego što je to bilo prije. Prema tome, ako je netko kažnjen, ako je netko počinio kazneno djelo, kazna za to može biti zatvor, uvjetna osuda, novčana kazna ili što je već zakonom propisano. A politička prava ostaju politička prava. Niko ne može ući u Sabor ili u lokalnu samoupravu bez da ga narod izabere. Ako narod želi izabrati takve,
Okay, zašto a u konačnici imamo vlast kako zaslužujemo. Zašto bi Sabor bio bolji od naroda? To nije logično. Premijer kaže kako optužnica nije teret za vladu. Hoće li to utjecati na rejting HDZ-a? A vjerojatno će ga još malo povećati, da se malo našalim, ali ne znam što se još treba dogoditi da se on smanji u onoj mjeri koju bi, po mojom mišljenju, to trebalo biti. Dakle, već ona činjenica uhićenja jednog aktivnog ministra i podizanje, otvaranje istrage protiv još dva aktivna ministra, da ne govorimo o bivšim ministrima, broju koji je tu već prisutan, pa onda ovi iz INA sa milijardu kuna, inače sad kad dođu euro nećemo više moći govoriti da kradu milijarde, to će biti 150 milijuna eura, tako da i tu da na neki kažem dojam do spašava. Da, do sada su afere dakle, slabo uticali na pad rejtinga HDZ-a. Uticali su, konkretno da, vidimo slabo. jučerašnje istraživanje mjesečno Crobarometra, HDZ ima gotovo kao SDP, MOST i Možemo za... Da, različite ankete daju različite... Da. Rezultate, ova druga koja se isto objavljuje je nešto povoljnija za nas i nepovoljnija za HDZ. Da. Tu zapravo tri ove oporbene stranke koje se zbrojile imaju skoro negdje 7-8% više. Dobro, ovo je sad najnovije istraživanje. Ali nije isto, dakle to je dva dana razlike. Da. Dakle, prema Crobarometru HDZ ima potporu 28,4%. Znam. Različite agencije očito imaju različite metode i onda će izbori pokazati koja je ispravna, ali i po ovoj koja je povoljnija za opoziciju. Činjenica je dakle da bi ne ovom koje je bilo jučer, nego po ovom koje je bilo prije 4 dana, da bi opozicija bila u mogućnosti sastaviti većinu. Da li bi ona to napravila zbog određenih razlika unutar iste, to je sad stvar za druge analitičare. Ali i po ovoj anketi i po svim anketama do sad HDZ-ova parlamentarna većina, ova mu ne bi bila dovoljna. Morao bi tražiti partnere iz aktualne oporbe. Sad, kako bi se to raspralo i tako dalje, to je sad stvar. SDP je druga stranka po potpori. Još uvijek. Međutim, kako komentirate da je, evo, toliko daleko od HDZ-a? Dakle, evo, kad komentiramo Crobarometar, znači 12,7% potpore. Što je rezultat činjenice da ne rastete kao stranka? Najteže je komentirati rejting svoje stranke, jer onda u tom slučaju... Zbog stranačke stege? Ili... Ne samo to. Dakle, s jedne strane, ako govorimo da najprije, ako bi rekli da je rating previsok, onda bi izravno rekli ljudima da griješe što glasaju za nas. Dakle, to ne možete reći. Dobro. Ako kažete da je rating ovoga prenizak, ispada u blagom sukobu interesa, jer ispada da vas narod ne cijeni dovoljno koliko vi misli da treba. Ali ako kažete ako da je previsok, onda u principu ispada da vas u principu očekujete još manje. Kako? Ako kažete da je rejting previsok, ispada da su vaše očekivanja za SDP, da SDP dobiva znatno manje. Ne, što se tiče očekivanja, uvijek bi bilo idealno da SDP ili stranka koja ide na izbore može sama pobijediti, jer onda ima i najveće mogućnosti upravljanja i najveću odgovornost. Koalicije naravno uvijek imaju određena ograničenja. Što se tiče znači rejtinga SDP-a, različita istraživanja, dakle istraživanja variraju od ovih 12,7 do negdje 17%. Mm-hmm. Ako me pitate, rađe bi da je istinito ovaj 17 nego ovaj 12,7. Činjenica je dakle da u okviru oporbene suradnje u Hrvatskom saboru najbliže nam je po nekakvim logičnim kriterijima platforma Možemo. Tu su još i Centar, Glas, IDS, HSS i Radnička fronta, govorimo onako kako su organizirane u klubove, Fokus koji je isto dakle tu, a onda imamo i dio desnih oporbenih stranaka, prvenstveno MOST koji, sa kojim također surađujemo u opoziciji, a čak ih negdje i podržavamo, čini mi se, u vlasti. Kad ste spomenuli da surađujete u vlasti, ali to planirate možda ne, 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 osvojiti ne, vlast ne, sa svima njima? Jasno mi je kako bi se taj lapsus mogao protumačiti, ali i dalje lapsus, to kad sam izgovorio čuo sam što sam rekao, ali nije tako bilo. Ali isto, dakle, činjenica je da ih u nekim jedinicama lokalne samouprave gdje oni imaju vlast, to je recimo u Sinju, da činimo dio parlamentarne većine, što formalno, što neformalno. Dobro, pa na lokalnim sredinama imamo svakakvih kombinacija. Pa i ne, dakle, mi nemamo baš svakakvih. Pa mislim, imamo kombinacije gdje sastaje neke stranke koje ste nabrojali kao moguće partnere na lokalnoj razini, koaliraju sa
HDZ-om imaju, dakle, programsku koaliciju. Možemo nema, Fokus, Centar i Glas nemaju. Nisam siguran. Da, pa nisam siguran. Pa kad govorimo o Samoboru, Zapravo Zaprešiću je predsjednik gradskog vijeća, član iz Fokusa. Dobro, ok, evo, primio k znanju. Što se tiče, dakle, ali vratimo se mi, dakle, osnovno pitanje je bio rejting. I sad sam ja predugo odgovarao, a nisam baš puno rekao. Dakle, bilo bi za nas dobro da rejting koji imamo u anketama barem počinje sa 2. Da. Dakle, da bude preko 20, jer bi onda, naravno, bili i poželjni koalicijski partner, a vjerujem da bi se onda iskristaliziralo na najbolji mogući način koja je u stvari jedina alternativa ko može predvoditi promjene, dakle koja bi bila alternativa HDZ-u. Naravno, ne misle svi koji smatraju da ovoj zemlji trebaju promjene, da bi one promjene koje bi mi predvodili bile dobre. Ali s druge strane, mislim da još uvijek vrlo jasno da dvije najjače stranke su te koje mogu predvoditi, dakle, zemlju. Očekuju li članovi SDP-a bolji stranački rejting? Imaju li pravo na to? I kada govorimo o ovom rejtingu, koliko odgovornost u tome ima šef stranke Peđa Grbin? Što se tiče očekivanja članova SDP-a, vjerujem da velika većina članova SDP-a bi se radovala većem rejtingu. Prema tome, ako to znači da očekuju, vjerojatno očekuju. Što se tiče odgovornosti predsjednika stranke, činjenica je da je predsjednik moje stranke bio na prošlim parlamentarnim izborima zastupnik koji je sa zadnjeg mjesta na listi dobio najveći broj preferencijskih glasova građana u svojoj izbornoj jedinici i kao takav imao je potpuno pravo i mandat i moralno i svako drugo pravo da traži povjerenje od članova da vodi SDP. Pritom je zatekao jednu situaciju koja je u našim unutarnjim odnosima bila dosta komplicirana, da ne upotrebim neku ružniju riječ, i sasvim sigurno je to bio jedan teret koji je i on morao ponijeti na svojim leđima da pokuša, dakle, situaciju u stranku dovesti na onu razinu da se može strankom normalno upravljati. Je li on učinio do dan danas? Pa ja mislim da je. Dakle, ali uz određene, nazovimo ih posljedice, dakle, danas je naš klub u Saboru bitno manji nego što je bio na početku ovog mandata. Raskol se dogodio. Ne bi to nazvao raskolom. Raskol bi se dogodio da je se naš rejting prepolovio i otišao grupaciji koja se odvojila. To se ipak nije dogodilo. To nije dakle rejting, ali broj saborskih zastupnika. Ali, gledajte, mislim da je za stranku svaku važniji rejting od broja zastupnika koji u tom trenutku ima, posebno ako je oporbena stranka. Mi bi bili oporba i sa 34 i sa 13. Vi vjerujete i dalje u taj brend? U SDP, da. Pa inače da nema tog brenda, onda bi se otprilike i rejting nakon odvajanja dijela zastupnika iz našeg kluba ta otprilike tako podijelio. Hoćete reći, nije u ljudima, nego je u brendu? Što se tiče našeg rejtinga, činjenica je, dakle, da nije samo brend. Dakle, čini mi se da je samo jedan načelnik otišao u stranku Socijaldemokrata. Dakle, svi oni koji su predstavljali SDP na lokalnoj razini su i dalje u SDP-u. Mm-hmm. Velika većina, dakle, u ovom trenutku, ako sam nekog zaboravio, ja mu se ispričavam, ali mislim da je samo jedan naš lokalni čelnik prešao u novu stranku. Prema tome, ta podjela se dogodila na najvišoj razini, ali ona je, evo, prije više od godinu dana bila, prema tome nema potrebe da se na to vraćam. Dakle, sad smo na razdvojenim putovima, hoće li se oni jednom spojiti o tom potom. Priželjkuje li možda SDP lidericu, ženu na čelu stranke? Mi sad imamo predsjednika, on ima mandat da vodi stranku na izbore i želimo da pobijedi. Svaki odgovor koji bi bio drugačiji od ovoga već bi otvorio prostor špekulacijama. Ako ovoga na sljedećim stranačkim izborima se kandidira netko bez obzira na spol, članovi će birati temeljem onoga što misle da je dobro da vodi, kako da vodi stranku. A naravno, ako na izborima ostvarimo uspjeh, onda će i vjerojatnost da će sadašnji predsjednik nastaviti mandat biti veća.
ako ostvari neuspjeh, neće biti veća, ali to je abeceda koju ja ovoga, koju bi ono trebao kao grunf napisati na majicu. Ono, dobre stvari podižu rejting, loše stvari spuštaju rejting. Ono, ako pobjedimo, bit će dobro, ako ne pobjedimo, neće biti dobro. U međuvremenu. I još nekoliko tih mudrosti koje mi sad padaju napad. Predsjednik Zoran Milanović nije sudjelovao na samitu Krimske platforme. On je to objasnio. Je li trebao? On je to objasnio. Pustimo njega, mene zanima što vi kažete. Način na koji je to on objasnio je meni simpatičan, pa onda bi vjerovatno i rezultat toga kako je on to napravio bi bio za mene ovoga prihvatljiv i pozitivan. Ali i da je sudjelovao, mislim da ne bi puno promijenilo u ovome dijelu. Dakle, postavlja se doista pitanje ono što je on na svoj način postavio, a to je mogućnost utjecaja ove skupine, dakle parlamentarnih tijela na svoje vlade i na ono što... Dobro, je li nije došao zbog Pelosi ili zbog Plenkovića? A ne znam su ga zvali, sad trebam najprije utvrditi jesu li ga zvali. Da. Mislim, pričamo o Pelosi kojeg je primio znači, i premijer i predsjednik Sabora. Ona je najviša američka dužnosnica u posjetu Hrvatskoj od 2015. godine, kada je u Zagrebu bio tadašnji potpredsjednik, a današnji američki predsjednik Joe Biden. Je li u tom kontekstu nedostajao predsjednik? Kome? Ja mislim da ovim iz HDZ uopće nije nedostaje, da su oni isto bili zadovoljni što ga nema. Dobro, govorimo o Republici Hrvatskoj. Ali Republika Hrvatska, dakle, ima vanjsku politiku koju bi trebali, dakle, kreirati vlada i predsjednik Republike i sada ako bi u tom smislu bili drugačiji tonovi vlade i predsjednika, samo bi stvorili zabunu. Prema tome nije jednoznačan odgovor na to pitanje. Mm-hmm. Dobro, dok Hrvatska... Ja vjerujem također, dakle, da me to pitate za vrijeme dok smo mi bili vlada, a na čelu države, odnosno predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović, da bi imao sličan odgovor, a to je da možda i ne bi nedostajala. Da. Dobro. Znači, Zoran Milanović je kazao, dok Hrvatska nije napadnuta i nije u ratu, neću sudjelovati. Kako vi doživljavate stav Hrvatske prema ratu u Ukrajini? Mi smo glasali za deklaraciju odmah drugi ili treći dan kada je Rusija napala Ukrajinu. I to je, mislim da ovo što sada radi Hrvatska je ok. Ako bi bila jedinstvena politika Europske unije i u obučavanju vojnika ne bi imali problem ni s time, ovo što je sad aktualna tema. Međutim, vidimo da i neke druge zemlje, Mađarska, Austrija, dakle nama, dobro, Austrija nije baš susjedna, ali nije ni daleko, da ima oko toga rezervu, prema tome tu i mi izražavamo određenu rezervu, jel taj angažman, o čemu je predsjednik države govorio, nužan, ali naravno vidjet ćemo kada dođe konkretan prijedlog o čemu se radi, pa ćemo se moći očitovati. Ono što ipak želim reći je da bez obzira na stavove, ako je neko prihvatio obavezu Republike Hrvatske, a nije barem obavijestio, konzultirao se s onim drugim koji u tome ima dio odlučivanja, a to je u ovom slučaju predsjednik Republike, taj izašao izvan ustavnih okvira, a ne predsjednik, ako na to upozorava. Dobro, dakle, kada govorimo o tome kakav odnos treba imati prema tom sukobu, kakav vi stav zauzimate? U kom smo? Ali koji su mogući odgovori? Pa mogući su odgovori, dakle, da. Dakle, za koga navijam? Za Ukrajinu? Ne, u smislu da, jasno podržati Ukrajinu. To smo već napravili. Mm-hmm. Ali onda se postavlja pitanje, ok, onda zašto oni koji jako podržavaju Ukrajinu ne primaju NATO? Mm-hmm. To je ono, zašto to, ne pošalju... Znamo što bi se dogodilo, zašto ne pošalju svoje, bi treći svjetski rat. Da, zašto ne pošalju svoje vojnike tamo? To nije li predsjednik Zelenski tražio i da NATO zatvori zračni prostor? Pa se to ne događa. Oće onda Plenković i te koji to ne naprave isto proglasiti ruskim ljudima. Dakle, tu je ovoga... uvijek je neki ples po žici, da tako kažem. Tako da kalkulira i demokratski zapad, budimo iskreni. Eto. Dobro, predsjednik Milanović je pitanje... kazao kako je to na neki način uvlačenje Hrvatske u rat. A ovo je nazvao pozerstvom, čini mi se da je to upotrijebio. Dobro, govorimo i o prethodnim događanjima. Pa, ovo što ste rekli bi bilo svakom slučaju pola koraka ili milimetar ili metar, zavisi koje mjerilo uzmemo, bliže uvlačenju Hrvatske u rat. A sada pitanje je koja je to blizina u kojoj želimo biti.
ono, neka, ne, često se spominje ova, mislim da je to Mačekova izreka da kada veliki plešu da su mali pod stolom ili za stolom i tako dalje. To je sad stvar pozicioniranja vanjske politike, ali bilo bi dobro da ona, i ja i dalje mislim da bi bilo dobro da je ona jedinstvena hrvatska vanjska politika vlade i predsjednika, jer ne vidim oko vanjsko-političkih pitanja pretjerano velikih prijepora ni u Hrvatskom saboru. A je li problem zbog tog prijepora ovog, pa evo vidite, danas konfrontacije je, danas je, između dakle dva brda? Pa je to problem za Hrvatsku? Ja čak moram reći dakle da ovo što se tiče njihovih navodnih razlika oko pitanja Bosne i Hercegovine, da to djeluje poticajno na vladu, dakle da se i vlada trgla. Do sad je HDZ to doživljavao kao neki svoj leno, dakle svoje ono mjesto gdje on u stvari se deklarirao kao neko koji jedini tamo brine, onda je predsjednik upao u prostor i sad se oni malo tu ne snalaze. Ali u osnovi vidim da ako zanemarimo retoričke figure, da što se tiče konačnog cilja kako bi stvari tamo trebali izgledati, ne vidim neku veliku razliku. Vidim razliku u metodama, u pristupu, u nekome ko misli šta je moguće. Ovi misle da predsjednik radi štetu, predsjednik misli da vlada radi štetu i da se nedovoljno zalaže i da ovlasti koje vlada ima ne koristi dovoljno da se onoliko koliko može da se popravi položaj Hrvata. Prema tome, evo, to je odgovor. 6. godina na vlasti premijer Plenković, koji je njegov najbolji, koji je loši potez, to ću vas pitati na početku drugog dijela emisije. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, zanimljivo, nastavljamo za koju minutu. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, Arsen Bauk, saborski zastupnik SDP-a, gost je ovdje jedne emisije u Mreži politike. Evo, znate što ću vas pitati, znaju i gledatelji. Dakle, najbolji, najloši potez premijera Plenkovića koji je 6 godina na vlasti. Mene su to inače pitali na jednoj vašoj konkurentskoj televiziji. Onda sam ja odgovorio da što se mene tiče, najbolji potez što je kao predsjednik Vlade Republike Hrvatske poslao vijenac na Sutjesku. Jer naravno, nismo mi tu iz oporbe da hvalimo predsjednika vlade i tražimo njegove dobro, najbolje poteze. Dobro, možete racionalno reći. No, pa dakle, to je mi najbolji potez. Tad me vrlo ugodno iznenadio. Dobro, onda dakle, budite pravo oporba, pa recite koji je najloši potez. A za to bi mi trebalo, koliko mi imamo vremena, za to bi mi trebalo dosta ovoga da to nabrajam, ali najlošiji potez ovoga je u stvari niz poteza kojim dokazuje da se HDZ nažalost nije promijenio način rada od davnih dana, pa ja znam da to on ne voli kad se spominje, ali od doba Ive Sanadera pa evo do danas. Je li Plenković omogućio određenu političku stabilnost u Hrvatskoj? Ja ne znam je li to dobro ili ne, ali ako će biti ovakva politička stabilnost gdje će svaku malo neko pojedinci, kako to oni vole reći, završavati kao optuženici, ljudi kojima su oni dali povjerenje, biti uhvaćeni u krađama ili u nezakonitim radnjama sa javnim novcem, onda bi bilo bolje da je što manje takve stabilnosti, da se ta stabilnost to prije razbuca. Prema tome nije baš ovoga stabilnost nešto čime se u ovakvoj situaciji treba pohvaliti, ali to je moj stav. Premijer je danas najavio kako će u sljedećim tjednima vlada napraviti nekoliko iskoraka. Regulirat će rad nedjeljom, dići minimalnu plaću, pripremljen je prijedlog o uvođenju dodatnog poreza na dobit, nastavit će se socijalni dijalog sa sindikatima. Podržavate li te izmjene? Reći će to oporba, smo ne možemo. Što se tiče, a gdje je nacionalni stadion? Što je to? Nema više. Znači, svaki put kada se određene situacije dogode da treba skrenuti pozornost javnosti, onda se izvade tako tih nekoliko džokera iz rukava. Rad nedjeljom je, to je ono ko, to je sad, ne mogu to reći ja bez da citiram nekog drugoga, to je s druge televizije, pa sad ne znam kakva je politička kuća. Dakle, ali Šprajc je to već u svojoj emisiji opisao kao beskrajni dan. Dakle, stalno se vadi priča o radu nedjeljom, Ustavni sud je nekoliko puta to ukinuo, zadnji put čak i odluku stožera, kad im je sve prošlo, ta priča o stožeru nije prošla o zatvaranju nedjeljom. Prvenstveno smatram da što se tiče nedjelje, nulta, odnosno minimalna pozicija treba biti da radnici koji rade nedjeljom trebaju biti bolje plaćeni nego radnim danom. Dakle, satnica treba biti veća. To smo se u Zakonu o radu izrijekom i zalagali, dakle, za rad vikendom, da se propiše minimalna
minimalno koliko satnica mora biti veća, naravno ako se sindikati u kolektivnom ugovoru ili u drugim oblicima socijalnog dijaloga uspiju dogovoriti za više, to ide u korist radnika, to podržavamo. Minimalna plaća raste na 4.220 kuna, neto, koliko će to pomoći radnicima, evo, s najnižim primjerima? Pa onima će pomoć upravo onoliko koliko raste. Više. Da, mislim, to nije, to je, dakle, međutim, prihodi proračuna i više rastu. Dapače, u ovom rebalansu, to je sutra na raspravi, prihodi od poreza su porasli, a prihodi od EU fondova su se smanjili nego što je to bilo predviđeno. Ili ovoga, da to prevedem na jezik da me svako razumije, dakle, HDZ-ovci su uspjeli izvući više novca od građana, ali su bili nesposobni da upotrijebe i novac koji smo dobili od EU, valjda ipak iz dva razloga. Prvo, za to treba nešto napisati, i ne ide baš preko veze, i drugo, na time pazi europski tužitelj, pa su se oni malo obeshrabrili. Slažete li se da bi inflacija iduće godine mogla pasti na oko 6%? To je premijer izjavio danas. A tu navijam za njega, ako to može ostvariti, neko ostvari. Je li nedavna sjednica antikorupcijskog vijeća bila protuzakonita, kao što tvrdi HDZ? Ne. Nedavna sjednica Nacionalnog vijeća za praćenje provedbe strategije suzbijanja korupcije, tako se zove inače tijelo. Malo bi predugačko je, pa da, znam. Je bila potpuno u skladu sa zakonom, u skladu sa poslovnikom i u skladu sa najvišim demokratskim standardima. Ljudi su svojom voljom došli i svojom voljom su izrazili. Je li bila protivna poslovniku Hrvatskog sabora, kao nije, što je to rekao Branko Bačić? Nije, ali to nijedno tijelo u saboru nije ni utvrdilo da je protivno poslovniku. Kaže da se kao javno saslušanje može provoditi samo na matičnim radnim tijelima sabora, a on ima pravo odlučivanja, imaju isključivo saborski zastupnici, ne vanjski članovi. U javnom saslušavanju kad se događa nema odlučivanja, ima samo saslušavanja o tome da predsjednik odbora ima pravo pozvati na sjednicu odbora koga želi i da odbor može odlučiti hoće li taj govoriti ili ne. To je temeljno demokratsko pravilo koje smo imali, koje vjerojatno postoji 30 godina u Hrvatskom saboru. Zato u ostalom i antikorupcijsko vijeće ima oporbenu većinu da barem na tom tijelu se može čuti nešto što vladajuća većina spriječava na drugim tijelima. Dok je trajalo to antikorupcijsko vijeće, na hodniku je došlo do sukoba između Zekanovića i Bulja, ali to nije jedini... Za vrijeme pauze. Za vrijeme pauze, dobro. Da. Ali to nije jedini scenarij u saboru, dakle, koji prelazi granice. Treba li sabor donijeti etički kodeks? A od njega neće biti nikakve štete. Mislim da ne treba, ali ako ga donese neće biti štete. Tako da, tako da je to. Tok donošenja tog kodeksa preporuča nadzorno tijelo Vijeća Europe za borbu protiv korupcije. Neke preporuke. A u ovom slučaju ne znam. Dakle, u pravilu bi, ali nije ni to kako se kaže u narodu Sveto pismo i oni znaju. Mm-hmm. Jesu li norme etičkog ponašanja već ugrađene u saborski poslovnik? Na koji način? Ne samo u saborski poslovnik i u Zakon o sprječavanju sukoba interesa. Dakle, ja ne vidim što će se moći u taj etički kodeks staviti da već nije u poslovniku. Dobro, jer taj etički kodeks, ako bi se dobro definirao, mogu vratiti etički narušeni ugled političarima, saborskim zastupnicima. Povjerenje građana u sabor je na najnižem nivou. Zašto vi mislite da je saborskim zastupnicima narušen ugled? To mi inače... Percepcija je... Ali zašto ih onda biraju? Pa ne bi birali da im je narušen ugled. Samo je pitanje, ljudi koji glasaju za različite zastupnike imaju različita shvaćanja što bi oni trebali raditi. Tako da ako govorimo o ugledu, evo ja mogu onda reći da sam 5 puta izabran u sabor, da sam 5. put dobio najviše glasova kao pojedinac na listi kao preferenciji glasova. Prema tome nije baš tako. Tu ste na neki način neutralni. Tko bi u slučaju da se uvede taj etički kodeks trebao nadzirati poštuju li saborski zastupnici njega? Niko, sami zastupnici. Sami zastupnici. Naime, etički kodeks ima smisla samo ako je on usuglašen od svih. Dobro. Jer ako se etički kodeks donese sa 75 glasova... Jedno je usuglašavanje, ali tko bi trebalo... Ne, etički kodeks nema u svom cilju niti mogućnosti sankcioniranje. To se može raditi temeljem zakona. Uh-huh. Ali... etički kodeks bilo koje grupacije ima smisla ako ga tamo svi prihvaćaju. Jer ako recimo 60 zastupnika ne glasa za taj etički kodeks, oni ga se neće ni držati. Jer svojim glasanjem su pokazali da smatraju da je loš. Dobro, ali ako određena njihovi... organizacija donese pravila igre. Zato je poslovnik. Imamo ustav i poslovnik. To su pravila igre rada Hrvatskog sabora. Ako zastupnici sami još nešto donesu,
Dobro. Oni će onda se truditi toga i držati, ali ako ga donesu preglasavanjem, onda je u startu to, a nije obaveza, u startu je onaj, ako ja glasam protiv nekog, nečega što se zove kodeks i tvrdim da je on loš, ako se nakon toga krenem njega pridržavati, ja kršim upravo taj kodeks i radim. Jasno, kako ali, mislim, ako neko, ajmo tako reći, ali kodeks nije zakon. Prekrši etički kodeks koji Ništa. Se donese. Ništa. Znači, ne postoji način da ga se sankcionira. Ne, zato služe zakoni. Etički kodeks nije zamišljen da se sankcionira ako se njega prekrši. Nego da se upre prstom i kažu vi ste takvi i takvi. A možda neki zastupnik upravo želi takav biti. Znači, to je nešto deklaratorno. Da. Uspjeli sindikati ispregovarati veću osnovicu za obračun plaća, rašće i plaće i saborskim zastupnicima? Neće. To je prijedlog na savjetovanju sa zainteresiranom javnošću, ali još nije došao u Sabor kao zakon. Uh-huh. Ali vrlo vjerojatno će se to i realizirati. Nisam siguran. Da. Ali ne treba to biti tabu tema. Dakle, da to si pitam. Ja ne mislim da je plaća državnih dužnosnika tabu tema o kojoj se ne bi trebalo razgovarati. Ne, dobro, ako nije tabu tema, jeste li napravili kalkulacije koliko bi narasla ako prođe vama osobno, recimo, kao saborskog zastupnika? Ne bi mi narasla jer nije još to definirano. Tako. Kad pričamo o postojećim plaćama saborskih zastupnika, jesu li one primjerene hrvatskim prilikama? Vjerojatno bi povrijedio etički kodeks, odnosno načela djelovanja članka 5. Dobro, neće vas niko kazniti, pa možete kada reći. A može me kazniti javnost. Dakle, to je nešto što se preporuča da se ima uvijek odgovora, to je da za nekim zastupnicima je to previše jer ne rade, a neki su možda zaslužili više jer rade. Evo, to je jedan korektan odgovor. Uh-huh. Ali smatram da bi to trebalo biti regulirano da se veže uz prosječnu plaću. Pa onda ako rastu plaće u državi svima, neka narastu i onima koji vode. Ako padaju, neka padaju. Ne biste se žalili da vam se plaća padne na prosječnu Hrvatsku koja iznosi u ovom trenutku nekakvih 8.000, zapravo 7.900 kuna? Hoćete ponoviti pitanje? Kažem, biste li se žalili da vam padne plaća? Dakle, kako mislite, žalili? Pa mislim, uložio žalbu ili prigovarao? Pa dobro, recimo, prijatelju, obitelji, vjerovatno teško palo. Vjerovatno bi tražio posao koji bi bio bolje plaćen. Hoćete reći da ste saborski zastupnik zbog plaće koju imate? Ne, zato što su me izabrali građani. Da. Dobro, jer bi bio manji interes općenito za politiku i biti saborski zastupnik, dakle, da su manje plaće? Da su prosječne plaće? Vjerovatno bi. Što to onda govori? Da su ljudi tu samo zbog novaca u toj priči? A onda možemo postaviti stvar da budu volonteri. I načelnici, i zastupnici, i svi drugi. Jel bi taj model možda na neki način selektirao one koji se istinski žele boriti za opća prava? Ne znam. To je dobro pitanje. Možda bi još smanjio broj onih koji su u to uključeni, ali ja tu gledam na sljedeći način, dakle, zastupnike, posebno dakle, one za koje se na izborima glasa, selektira narod. Da. Prema tome, to je selekcija. Treba li biti još dodatna selekcija s ovim mehanizmima koji smo mi rekli, treba vidjeti. A kakav Nisam je siguran. Narod izbornik, vidimo po rezultatima. A oni koji su izabrani smatruju da je narod odličan zato što ih je izabrao. Uvijek se pozivaju na njega. Doduše sad trenutno ne znam ko je za ovu koaliciju koja je sad na vlasti niko nije glasao. Jer su dvoje ili troje prešli iz drugih tabora. To je ono što se sad drži. Što se sad drži ovoga, evo kad smo kod plaće, inflacija uzima maha. Osjećate li je i vi što vas je eventualno zasmetalo kada se kad govorimo o cijenama, dakle, kad dođete u trgovinu, kad vidite neku cijenu, nešto možda ovako posebno upalo u oko što se tiče poskupljenja? Pa, u pravilu ovoga uspoređujem cijene, ali to radim uvijek, to ne samo sad kad je inflacija. Mislim, je li nešto posebno onako palo? Ne mogu se sad sjetiti. Zapelo za oko. Ne mogu se sad sjetiti nekog proizvoda da mi je baš upao u oko. Eto, ne mogu. Da. Sad će neko reći od gledatelja, pa ima dobru plaću, pa ni ne osjeti. Ali dobro, to je sad stvar, dakle, pitate me pitanja koje već izlaze izvan,
funkcioniranja kao političara i ulazimo u ovu sferu privatnog, a to je sad ono kada ljudi koji su na funkcijama krenu u taj dio, ja to da. Zovem estradizacija, da. Onda se vrlo često mogu naći u situaciji da im neko izvrne ono što su rekli, da doista malo ovoga još dodatno, dakle, ispadnu na neki način bešćutni. Pa dobro, ali recimo, kad se ugase kamere i u tom trenutku ste, jeli, običan čovjek. Zavisi s kime. Da. To je isto pitanje. Dobro. Dakle, činjenica je dakle da dužnosnici su dužnosnici 24 sata. I sada ponekad se može dogoditi da nešto što žele da ostane da ostane izvan domašaja javnosti, dođe u javnost. Mislim, i da bude vas, drugačije komentirano. Čisto, dakle, i vi ste meni sad postavili pitanje koje sam ja u stvari, na koje sam odgovorio, ako bi ovo pitanje, da. Ako bi pala na prosječnu plaću, da. Ja bih rekao možda bi tražio drugi posao, ili bi čak rekao sam bez možda. Vi ste me odmah pitali jeste tu zbog plaće. Ja sam odgovorio da nisam, ali činjenica je, kada bi tako bilo, možda bi obitelj od vas tražila da se bavite nečim drugim. Možda bi pritisak bio drugačiji. Prema tome, ima mnogi su načini u kojem smjeru može ići taj odgovor. Međutim, o tome nisam razmišljao jer su to neki zatečeni uvjeti koji su sada i jednostavno htio sam je dobro pitanje. Vaš, dakle, na neki način stav prema cijelom ovom cjelokupnom poskupljenju, općom porastu cijena, velikoj inflacija, u gospodarstvenici trgovci muku muče. Ali to je zanimljivo pitanje, kolega Lalovac je to već postavio. Dakle, kažu da je inflacija 12-13%, a cijene su, neki proizvodi su zamrznute. Da je inflacija 12-13%, ne bi cijene bile zamrznute tih proizvoda. Jer to je u stvari 12% na 7,39, koliko je litra kuna je 0,7. Evo, znači, koliko bi bila zapravo te cijene više. Lete u nebo, svjedoči izjava predsjednika uprave Atlantic Grupe Emila Tedešija, citiram, cijena sirove kave je bila $1,800, pa je skočila na $5,400, cijena biljnog ulja također nikada kroz povijest nije bila ovolika, 3 euro po litri, uvijek je varirala između 1 i 2 eura. Još kad tu pridodamo i cijene goriva, ali recimo imamo i obrnut primjer, dakle cijene plina su sada došle na blizu razine kad je počeo rat. Prirodnog plina govorim. Dakle, taj vrh je pao. Gledamo u stvari i neke druge proizvode da se isto variraju cijene. Prema tome, činjenica je također, ali to je klasična, ono, klasična priča. Kad se smanji PDV na neke od skupine proizvoda, ne padaju cijene. Tako da svi imaju tu neku svoju računicu, neke svoje argumente. Jedini koji u stvari na kraju plati su građani koji kad kupuju. Ako su doista prihodi proračuna porasli, to znači da je nešto više uzeto od građana, ili ne mislim uzeto ukradeno, nego temeljem određenih povećanja bilo prihoda, dakle, očito je da postoji prostor da država još nešto intervenira. I dalje se u javnosti raspravlja o okolnostima nedavnog policijskog postupanja nakon utakmice Hajduka i Dinama na Poljudu, kada je došlo do sukoba policije. Postupanje i onoga u Maksimiru na Desincu, to smo zaboravili, ali bilo je tamo... Ovo je sad najvruće, još uvijek, evo, dakle, to u zraku. Među šestoricom privedenih slučajno se našao i 21-godišnji mladić, splitski kuhar, koji je išao kući s posla i kojeg su policajci doslovce prebili. Brine li vas tako postupanje policije? Da. Ne samo policije, nego i državnog odvjetništva i suda. Naime, Ustavni sud je utvrdio da su velikom broju navijača privedenih nakon incidenta u Desincu bila i prekršena ustavna prava, ali to je bilo toliko očito da u stvari nije trebalo proći toliko vremena. I bilo je toliko očito da su to trebali vidjeti već oni u tom stupnju. U ovom slučaju riječ je o interventnom policajcu koji je udaljen sa dužnosti. Treba li država obeštetiti konkretno tog pretučenog? Trebali obeštetiti. Ako podnese ako bude tužio, dobit će po mojoj procjeni. Bez obzira što sam na početku rekao da neću komentirati. Lijevo liberalna opozicija nedavno je zatražila da se pravo žene na pobačaj stavi u Ustav. Međutim, promjena Ustava nema bez konsenzusa i bez dvije trećine. Ima. Na referendumu može i bez konsenzusa. Dobro, a kad govorimo o referendumu, hoće li doći uopće?
Ako želimo da bude promijenjen Ustav, trebalo bi. U tom hoćete smislu. Li inicirati referendum? Koraci koji tome prethode su se već počeli ovoga na neki način poduzimati, a hoće li doći do kraja, treba vidjeti. Ali dopustite mi, ako imamo vremena, da se vratim na postupanje policije prema navijačima. Samo kratko, jer imamo još dosta pitanja. Ok, dakle, i jedni i drugi mogu pogriješiti, ali mi plaćamo samo policajce, ne navijače. Znači, oni će biti kažnjeni zato što su pogriješili, a kad pogriješi država, to je veći problem nego kad pogriješe navijači. A sad moram apsolvirati sa prethodnim pitanjem. Dakle, na snazi je zakon kojim je omogućen prekid trudnoće. Što bi se postiglo izmjenom Ustava? Spriječilo bi se da neka eventualna druga parlamentarna većina ili drugi sastav Ustavnog suda napravi još su napravili u Americi nakon 50 godina. Njemačka će legalizirati marihuanu, čak će dopustiti i uzgoj. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Po mnogim takozvanim kontroverznim pitanjima, moj stav je da će to kod nas doći 10 godina nakon Njemačke. Dobro, konkretno, što biste vi da ste sad u poziciji? Što se tiče marihuane ili laki droga, kako se to kažem, ja sam se još u svojim početnim aktivističkim danima u forumu mladih SDP-a zalagao za dekriminalizaciju. Dakle, da posjedovanje bude prekršaj, a ne kazneno djelo. Mislim da je to sad tako na snazi značajno rasteretilo sudove. Što se tiče same legalizacije, o tome nemam dovoljno znanja iz dijela medicinske struke da znam je li to dobro ili nije, ali mogu se raspitati do sljedećeg gostovanja. U slučaju legalizacije ovoga, treba li ograničiti dopuštenu količinu? To bi isto spadalo u stručno pitanje. Pretpostavljam bi točan odgovor bio da, ali još i ovaj prvi moram. Raspitat ćete se. Da ste mi dali pitanja prije, raspitao bi se prije. Da, pa evo, u Berlinu bi trebalo biti dopuštena količina, dakle, u cijeloj Njemačkoj, o tom se danas raspravljalo u Berlinu, dakle, do 30 grama. Okay, ali čini mi se da smo mi imali neki zakon o konoplji u prošlom sazivu Sabora, treba vidjeti jesmo li imali u ovom ili je to ovaj drugi klub, to moram sad provjeriti. Dobro, je li smo bili još jedan klub. Je li to dobar način za suzbijanje ilegalnog crnog tržišta? Ako je to cilj, onda je to način koji će to napraviti, je li dobar ili najbolji, ne znam. Da, evo da sada su, dakle, u Njemačkoj, govorimo o Njemačkoj, cijela priča je danas krenula. Dakle, do sada su teško oboljeli pacijenti mogli primiti marihuanu. Je li to možda nešto što biste možda prvo regulirali? Ali bio ovaj slučaj jednog gospodina iz Rijeke gdje je na kraju napravljen i pritisak na predsjednicu Republike, da, pa ga je pomilovala nakon što je već i pravomoćno osuđen. Tako da očito da tu ima nešto. Znači, hoćete reći da će nakon tog slučaja da više neće biti ništa isto? Pa očito, čim je bila velika javno, dakle, to je jedna vrsta javnog pritiska na predsjednicu da napravi pomilovanje, očito da ne smatraju svi da je korištenje marihuane u te svrhe ovoga, tako da bi zahtijevalo kaznenu osudu ili prekršajnu. Ali rekao sam vam, dakle, da, o toj temi ću se dodatno raspitati za sljedeće gostovanje. Ali zaočekivati da će sudska praksa biti drugačija sada? Pa hoće li to netko od odvjetnika branitelja, dakle, ovih koji budu za to ovoga sankcionirani, to koristiti kao argument i hoće li sud to uvažiti, mogu bi. Da. Evo, zbog čega se to sve odvija u Njemačkoj? Odvija se zato što je na tom crnom tržištu došlo do miješanja razno raznih supstanci, štetnih, vrlo štetnih. Evo, dakle, miješa se s pijeskom, šećerom, staklom i začinima i tu je bilo i smrtnih slučajeva. Tako da se u tom kontekstu možda očekuje da bi se stvari mogle regulirati i da bi možda moglo pomoći za zdravlje mladih. Dakle, dobro, ne znači pa, da ja osobno zagovaram takav zakon, ali evo, dakle, na neki način komentiramo. A dobro, mislim, pričaju se vicevi na tu temu, ali bolje se suzdržati od toga. Dakle, neka o tome prvenstveno govori zdravstvena struka. Nakon toga, nemam ja problema da bi spričao ti vic. Imam ja problema. I taj se može drugačije, drugačije interpretirati. Dakle, evo, ja jesam zato da se razmišlja o tome da bi se još ublažilo dodatno sankcioniranje po tom pitanju, a sada do koje mjere, to vam je koji na ovo prvo pitanje kad ste me pitali za Ukrajinu. Ne znam. Dobro. Ok, rekli ste niste medicinske struke, pa ne možete komentirati legalizaciju. Možda postoje neke nuspojave, ali na kraju krajeva nemaju li cigarete nuspojave, ali duhanska industrija dovoljno jaka da
su i one legalne ili, su, ili alkohol ima nus pojave prema hoćete tome. Hoćete reći da je duhanska industrija na neki način se pobrinula da se marihuana ne može legalizirati? Nisam to rekao. Govorim o cigaretama. U njih sam spomenuo u kontekstu cigareta. Dobro. Kada smo kod legalizacije... Ali zadovoljan sam, ovo je već drugo pitanje da ste me iznenadili, zadovoljan sam da vam kliker radi dobro to ovaj. Dobro, kada smo kod legalizacije, biste li legalizirali prostituciju? Kažete za ono niste stručnjak medicinski, ali ovo, mislim, prostitucija je nešto što možemo svi komentirati. Da. U ovom trenutku nisam ovlašten do ime svoje stranke da dam odgovor na to pitanje. Dakle, čini mi se da je u 20 godina, nakon što je prestao biti ministar unutarnjih poslova, kolega Šime Lučin dao u tom smislu jednu inicijativu. Uh-huh. Ali s druge strane, isto tako je činjenica da je za vrijeme naše vlade, kada je bio rasprava o zakonu o prekršaju, zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira, bila inicijativa i da se ne kažnjavaju samo osobe koje budu uhvaćene u davanju tih usluga, nego i osobe koje budu uhvaćene u primanju tih usluga. Prema tome, to su dva kontradiktorna zahtjeva, tako da pretpostavljam da u ovom trenutku bi odgovor bio više ne nego da. Uh-huh. Ali naravno, onda postoji drugo pitanje, a to je bili položaj osoba koje se time bave ipak bio bolji kada bi to bilo legalno, nego ovako, jer su ovako izložene raznim pogibeljima, ne samo ove prirode posla kojim se bave, nego i ucjenama onih koji organiziraju to i tako dalje. Evo sad. Makroa koji odlučuje. Ja sam to rekao diplomatskim rječnikom, nisam htio. Pa dobro, ali javna tajna da je prostitucija, da ne dostaje. Kako kažu, najstariji zanat na svijetu. Tako, koji se i dalje obavlja bez da država ubire porez na tu djelatnost. Da. Dobro, vidim da takozvane kontroverzne teme su uvijek dobre da se malo probudimo. Evo, rekli ste mi da vam fali kava, nismo stigli popiti. Da, kavu nisam popiti prije. Dugo sam bio, danas je bila... Pa ne, budan sam ja, ali i mozak mi potpuno radi, ali nekako smirenije pričam. Ta jedna kava je možda vama olakšala. Ja inače... U pravilu, ne podižem glas i pričam oprezno. Ali evo, obzirom da vam je ovo prvi intervju, ne znam što vam to biti kompliment, iznenadili ste me s nekoliko pitanja ili s nekoliko interpretacija mojih odgovora. Dobro. Tako da ću sljedeći put biti malo više na oprezu. I popušite kao. Hvala vam. Ako mi dopusti vrijeme, jednostavno tako je bilo. Evo, gospodine Pavel, hvala evo, što ste bili gost. I hvala na pozivu. Put. I vama, poštovani gledatelji, evo, nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste popili kavu. Ako niste, sad je već i kasno. I na večer, kasno je. Da. Ugodan nastavak večer i poziv, budite s nama za tjedan dana u još jednoj emisiji u mreži politike. Laka vam noć.